Ajde, nema kako ćeš to snimiti. A ti si pogledaš prošli put, onaj. Šta ti snimaš? Ne, ovo tu. Miro. Nemoj pos. Kondija. Šta snimaš kao? Miro, okreni se, brate, za 6 sati unazad. Ne znam matematika, ajde bježi. 6 sati odmah ovdje iza mene. Šta ću ja tamo gledati? Kaj gledam ovu bise. Okrenut se da 120 Ja sam Anita, nisam bise. Jel se trebaš i nacrtam i oboja da skuži. Pa 6 sati, jel on rekao tako? 6 sati, ja sam bio ovdje je 12, jel tako? Okrenem se, šta imam ovdje sad vidjeti? Nije ti izbio na 1 sat. Ne, a ne, moj se sat gleda. Bio si ovako, znači na 1 sat. Kinesko vremena. Zvikaš. Sam ti mene drmaj. Vidio gdje je peste njima. Pa kako, ne znaš? A ti? Koliko šećera? Šta je kapućino? Da. Ne znam, jednom je nečica, ne znam. Mola bija masaž. Ne, imate mlijeko. Ti si pristojan, ti ćeš možda nešto. Boža, jesi ti normalna? Koji? Šta ćeš? Kako ide? Kako ide mlijeko? Ko ste kao ti? Kako ide? A gdje sništa? Šta se ti namjeri na mene? Šta se namjeri? Pa bona čovjek da proljev noći. A da čitav noć hoda zajedno s ovom. Kako ide mlijeko i voda? Da kapućino mlijeko dodati? Ne. Moj. Daj ti popij mlijeko. Ja znam da imaš problema s želucem i s mlijekom, ali mi ne. Nema problema. Aj ti popij mlijeko i vodu. Demi. Mlijeko i vodu popij. Jel vam idete vama? Nikad nisi čuo da neko pio kapućino s hladnim mlijekom, to ću kad čuo. Kapućino ti s mlijekom ide. To su neki naučni. Kapućino ti s mlijekom. Ali nije sad... Čekaj, još jedna treba. Šta? Ko pije se kao? Da ne pijem. Pa ti piješ. Pa da. Jel treba šta? Tak bi se mi mogli svaki dan.